Poštovani gledatelji, dobrodošli u Infopunkt. Gradsko vijeće grada Zaprešića raspušteno je na posljednjoj 38. sjednici. Kako će biti idući saziv vidjet ćemo nakon izbora, a u današnjoj emisiji donosimo vam pregled najvažnijih odluka u ovom sazivu. Nekad složni, nekad suprotstavljenih mišljenja. Pokoji demonstrativni odlazak ili dobra šala, jednima prvo, a drugima zadnje obnašanje dužnosti vijećnika u karijeri. Neka lica napustila su nas neočekivano, a neka su unijela pravo osvježenje na zaprešićku političku scenu. Sve je to obilježilo netom raspušteni saziv gradskog vijeća grada Zaprešića. Svima je, vjerujemo, još uvijek u jasnom sjećanju žestoka rasprava o revitalizaciji novih dvora. Ostavljamo za budućnost i za vrijeme koje je pred nama prostor i objekat koji svojim ukupnim sadržajem zadovoljava povijesnu ulogu i težinu. Dakle, ispada po ovome da visoka škola upravlja gradom, da upravlja područjem na kojem će se graditi kampus. Sad će upravljati 50 godina novim dvorima. Sigurno, niko drugi neće reći, baš smo to mislili. Svaki poduzetnik ima svoj projektni zadatak. Ako ste ozbiljni, a vjerujem da jeste, povucite ovaj prijedlog, jer tak se nikom ne žuri. Kamen spoticaja često je bila vlasnička struktura Visoke škole za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić. Oporbeni vijećnici u više su navrata tražili pojašnjenje. Imamo visoku školu koju je osnivala privatna tvrtka i grad Zaprešić zajednički. Prije godinu i pol dana smo imali na sjednici ovog gradskog vijeća promjenu statuta visoke škole u kojem smo mijenjali članak o osnivaču da osnivač više nije privatna tvrtka i grad, nego isključivo grad Zaprešić. Meni kao prvo i osnovno već tada ne bilo jasno kako mi možemo odluku o osnivaču mijenjati nekoliko godina nakon osnivanja, ali me interesira napokon, dakle, da li je vlasnik te visoke škole grad ili je to privatna visoka škola? Vlasničku strukturu tražili smo već niz puta, nikada nismo dobili odgovor na pitanje kakva je zapravo vlasnička struktura visoke škole. I ne vjerujem, budući da na kraju krajeva upravno vijeće visoke škole čine uglavnom ljudi koji istovremeno participiraju na ovaj ili onaj način u gradskoj upravi ili su vrlo bliski, da mi ne znamo kakva je vlasnička struktura visoke škole. Dakle, gospodine predsjedniče, mislim da je to jedno vrlo jednostavno pitanje na koje bi vrlo jednostavan odgovor mi trebali dobiti u svrhu jednog papira da nam odgovorite kakva je zapravo ta vlasnička struktura. Visoka škola nema vlasničkih odnosa. Visoka škola je neprofitna organizacija koja takva dobila dopusnicu od Ministarstva znanosti. Prema tome nema dijeljenja dobiti. Mi ulažemo u razvoj, ulažemo u, evo, izgradili smo aneks škole, ulažemo u opremu i najviše ulažemo u mlade nastavnike. Sporna je bila i sanacija divljih odlagališta. Potpredsjednica gradskog vijeća Ruža Katić predložila je postavljanje kontejnera na mjesta divljih deponija koje su sanirane u sklopu projekta Remedisanus, ali zbog nemara građana ponovno se zagađuju, a sve s ciljem da se izbjegnu veliki novčani izdaci za ponovnu sanaciju. Direktor komunalnog poduzeća prijedlog je odbacio uz obrazloženje da bi u tom slučaju svi građani morali platiti kontejnere čak i ako ih ne koriste. Značilo bi to veću cijenu odvoza otpada zbog usluge koju već dio građana ne bi koristio, istaknuo je Željko Majcen. Kad bi mi postavljali kontejnere gdje bi građani mogli besplatno odlagati otpad, onda pada u vodu čitava koncepcija naplate. Dok smo imali naplatu po kvadratu, koja je inače lošije rješenje po meni, to je bilo moguće. Jer smo mi uvijek naplatili nekome 100 kvadrata ako ima objekat 100 kvadrata. Sad kad budemo naplaćivali i već naplaćamo po volumenu, onda nam je u interesu da građani ne mogu besplatno negdje odlagati komunalni otpad. Sam sustav naplate usluge odvoza smeća po volumenu još uvijek izaziva negativne reakcije kod dijela građana, ali gradonačelnik se složio s direktorom komunalnog poduzeća i stao u obranu novog sustava. Odličan je koncept odvoza otpada po volumenu, ali očito mi Hrvati tome nismo dorasli. U svakom momentu kada moram platiti po volumenu, ako ne moram platiti, uzeti vrećicu i staviti u auto, staviti u kontejner i ne platiti 10 kuna, mi ćemo to napraviti. I apsolutno se ne slažem da na uštrb onih koji uredno plaćaju
smeća koje stavlja u svoju vreću, postoji drugi koji to ne žele činiti i odlažu ga u javne kontejnere i s tim se neću složiti. Potpredsjednica gradskog vijeća izrazila je nezadovoljstvo odgovorom. Mislim da je to malo preindicirano da će se cijeli sustav srušiti i pasti u vodu zato što se stavi kontejneri negdje u vrbinama tamo da se u njih stavi smeće. Nedugo kasnije vijećnici SDP-a zatražili su ostavku direktora komunalnog poduzeća zbog nezadovoljstva dijela građana radom zimske službe i ranijih novinskih napisa o tome kako je automobilom zapeo u Novim Dvorima gdje je prometovanje nedozvoljeno. Što se tiče samog čišćenja snijega, uz dužno poštovanje i počast zaista većini, velikoj većini zaposlenika, ako ne gotovo svim zaposlenicima komunalnog poduzeća i zimske službe, smatramo da je prije svega loše da imaju ovako neodgovornog, bahatog, ali i direktora koji nije u stanju kvalitetno to organizirati, jer da tih 5-6 dana je grad Zaprešić zameten u snijegu, ne govorim ovdje samo o glavnim prometnicama, većim prometnicama, govorim i o ostalim prometnicama gdje se snijeg i led zadržao i zanosio automobile. Direktor komunalnog poduzeća odbio je dati ostavku istaknuši da tvrtka postiže vrhunske rezultate i nikada do sad nije bilo prigovora na rad zimske službe koja se iznimno ove godine suočila s velikim količinama snijega. S druge strane, nedavni incident u Novim Dvorima opisao je kao niske političke udarce. Privatno nikada nisam došao do tog lokala sa autom. To ne dolazi ovdje. Kao direktor komunalnog poduzeća, mi tamo radimo zimsku službu, to je u programu zimske službe. Pa ja idem nagledat svoje ljude. Pa vi znate kad bi ja 400 metara simo, 400 metara tamo, pa nosi papire, pa nosi ovo, pa donosi ono. To je jednostavno, moja sadnica je preskupa. Jednoglasno je prihvaćen prijedlog osnivanja mreže vrtića i osnovnih škola kojima je osnivač grad Zaprešić. Tako mrežu škola čine dvije osnovne škole u Zaprešiću i ona ukupljena u te područne škole u Hrućevcu Kupljenskom i Pojatnom. Mrežu vrtića čine Maslačak i Vrtuljak, ali i vrtići drugih osnivača na području grada. Što se tiče cijene vrtića, gorući problem Zaprešića bila je činjenica da u vrtićima nije bilo mjesta za svu djecu, što je riješeno gradnjom nove podružnice vrtića Vrtuljak. Riješivši smještene kapacitete za djecu, porasla je cijena vrtića na 745 kuna. Unatoč peticijama i žalbama roditelja na povećanu cijenu do promjene nije došlo ni na sljedećoj sjednici. Cijena vrtića za roditelje se nije mijenjala u protekle 4 godine, iznosila je 595 kuna. Valja ovdje reći da je u istom tom razdoblju dva puta uvećana planirana ekonomska cijena u ukupnom iznosu koji je tada sa 230 kuna dodatno teretio grad. Čak i amandmanima vijećnici SDP-a tražili su niže cijene vrtića i produženog boravka u školama te povećanje sredstava za poticanje poduzetništva. Amandmani nisu usvojeni, a SDP se osvrnuo i na socijalno ugrožene obitelji s djecom. Navešću primjer jedne društvene i humanitarne udruge u Zaprešiću koja je krenula sa skupljanjem potrepština, odjeće i igračaka za djecu obitelji socijalno ugroženog dijela stanovništva ovdje u Zaprešiću, pa je bilo rečeno kad su prikupili to da tim obiteljima zapravo treba hrane, da nije dovoljna samo odjeća, već da su neki čak i gladni. U tom smislu vjerujemo da bi, za razliku od dosadašnjih 1.600.000, barem određeno povećanje za nekih 400.000, dakle na 2 milijuna kuna, dobro došlo našem centru za socijalnu skrb. Pitanje socijalne pomoći izdvajanja. Vi ćete vjerojatno sad ostati iznenađeni. Kada kažem da kada je riječ o izdvajanju socijalnog karaktera, dakle jednokratne pomoći koje je naš iznos 1,59 miliona, dakle 1,6 miliona kuna i koji je opravdan i judno su više, da je on daleko najveći od prostora Zagrebačke županije i usporedbe radi, on u gradu Velike Gorice koji za razliku od naših 28.000 stanovnika ima 365, ukupno izdvajanje je 560 tisuća kuna, a u gradu Samoboru sa 38 tisuća stanovnika 850. Ponovit ću još jedan, u gradu Zaprešiću to je 1.600.000 kuna, nadam se da ste me dobro čuli. Ne kažem da je to
dovoljno, da je previše, ali kažem da je to najsocijalnije u odnosu na sve gradove općine u Zagrebačkoj županiji. Prošlog ljeta gradski vijećnik i potpredsjednik zaprešićkog SDP-a Dragutin Novina tragično je preminuo. Bio je prvi saborski zastupnik iz našeg kraja, a gradski vijećnik bio je u 3 mandata. U Zaprešiću su daleko veći problemi nego što su bili u prošlom vremenu, a u budućnosti će biti još veći. Počev od prometnih problema, zatim gospodarstva, vrtića, osnovnih škola, pa da ne nabrajamo do doma za starije, nemoćne osobe itd. Vladimiru Cvetku ovo je bio drugi, a ujedno i posljednji mandat predsjednika gradskog vijeća. Uz dosadašnjih 19 vijećnika, nakon izbora očekuje se 2 vijećnika više zbog veličine grada, što je prihvaćeno na posljednjoj sjednici. Koja ćemo lica i dalje viđati u vijećnici, a koja više ne, i u kakvim funkcijama, pokazat će rezultati sve bližih lokalnih izbora. Kako smo i obećali u protekloj emisiji, posjetili smo Svetu Nedjelju. Podsjetimo, to je jedini grad u Zagrebačkoj županiji koji ima seljačku tržnicu. S obzirom da se u Zaprešiću intenzivno razmišlja o uvođenju seljačke tržnice, pogledajte kako je zaživjela u njihovom gradu. Prije točno 2 godine Sveta Nedjelja dobila je prvu certificiranu seljačku tržnicu u Zagrebačkoj županiji. Na inicijativu gradske vlasti 30 proizvođača s područja grada i okolice ponudilo je svoje proizvode građanima, od meda i sira pa sve do povrća i suvenira. Ja nudim domaće mlince, domaća orehnjača, makovnjača, rezanci, nešto iz vrta, salata, mrkva, peršin. I te proizvode. Ja prodajem sir i vrhnje. Prodavala sam i krumpir koji sam imala, mislim, ono, viška od sebe i jaja. Prodaje sve zeleno kaj imamo, od luka do salate, do blitve, do ovaj, mrkvice, ali se sada staro je prešlo, a novo još ni zraslo. Svake subote od 8 do 13 sati lokalni poljoprivrednici nude svoje proizvode. Najbolje, kažu, ide povrće i domaći sir. Sama zarada nije im dostatna za pokrivanje životnih troškova, ali je odličan način da pokažu svoje proizvode, steknu povjerenje kupaca ili jednostavno dodatno zarade. Prednost seljačke tržnice je u tome što poljoprivrednici ne plaćaju naknadu za korištenje prostora, a s druge strane kupcima je zajamčena kvaliteta bez upitnog porijekla proizvoda. To nam je općina izašla u susret kao proizvođačima da smo oslobođeni plaćanja, pa tu je jedna olakšica jedna velika, ne? Da do sada još ništa ne plaćamo, nikakve placovine bi se reklo, to nam je jedan veliki plus. A plaćat će se ili? Veliju da bude, a sad da li bude, kad bude, to ne znamo. Kako se vi uopće jete zadovoljni sa modelom seljačke tržnice? Ja sam zadovoljna. Meni ne treba bolje. Koliko toliko se proda, da je više ljudi, bilo bi bolje, da je više novaca, više se bi prodalo. Pao je promet s obzirom da ljudi nemaju novaca. Ne, ali još uvijek ne shvaćaju da su to prirodni proizvodi. Ne. To je sve ovo domaće, tako bi se reklo, pa su ipak su cijene koliko toliko prikladne tim proizvodima. Cijene su manje po 30%, 25%, 20%, između 20% i 30% su cijene manje od dućana. Unatoč prednostima, seljačka tržnica ima i određene mane. Sve manji interes ugrađana jedna je od njih. Neki to pripisuju krizi u cijeloj državi, dok drugi smatraju da je razlog i način plaćanja. Vjerovatno je što uvijek razlog kartica, kupovanje na odgode i tak. Tu vidim veći razlog. Nema nikakvih nastrešnica ili nešto, kad dođe kako nevrijeme, onda moraš biti ili na kiši ili se maknuti. Većina kupaca dolazi ciljano i ne zadržava se u razgledavanju. Ipak kvaliteta proizvoda ono je što kupci prepoznaju i čini ih stalnim mušterijama. Znam zašto se zadovoljni, znači zašto kup... Je dobra roba. dobra roba je negdje drugdje, zašto ovdje kupim? Pa ne bi se složio s vama da je drugdje roba dobra, ne. To kupio sam jedan put med u Samobor, konkretno med, ako ćemo reći. I pol sam ga bacio. E onda, stradio, a ovoga ne bacim više, spojedim sve. Što se tiče drugih proizvoda, kupujete lišće? Da, žena kupuje. Da, i zadovoljno isto. Kupci radije kupuju to domaće kad nije špricano, kaj da je zdravije i tako. A čujte, nekad je više, nekad je manje, jel da, ljudi. Mislim, ja sam zadovoljna, ja prodam, ja ne, moraš imati kvalitetu. Ako nemaš kvalitete, nemoj niti dojti. Još uvijek ljudi nisu
dovoljno upućeni, ali sve više se više pojavljiva ljudi koji traže nešto domaće, prirodno, nešto tako. Kad smo došli, pred godinu dana si mogli sve prodati, sad sve manje. Sad nema novaca. Mi bi tu bili cijeli dan da ima kupaca, ali pošto nema, tako da smo zadovoljni s tim toka je. Neovisno o kupovnoj moći građana, većina se ipak slaže da je pokretanje seljačke tržnice u Zaprešiću dobra ideja. Bilo kakav poticaj lokalnim poljoprivrednicima dobrodošao je, pogotovo u današnje vrijeme kada je teško plasirati proizvod i natjecati se s velikim proizvođačima. To su bile sve teme, a sada možete pogledati izvješća komunalnog poduzeća i policijske postaje Zaprešić. U toku mjeseca travnja koji je počeo kao snježni mjesec, ako ćemo se sjetiti, još smo čak čistili snijeg, međutim jasno radi se ipak o prvom proljetnom mjesecu kada se priroda budi i kada su intenzivno počeli svi naši radovi, naročito na javno prometnim i zelenim površinama. U toku prošlog mjeseca mi smo zasadili veliku količinu trajnica, znači drveća i grmlja, kao što je recimo drvored prema groblju uz ulicu Zelengaj, koji je napravljen. Moram reći da nas je, da je priroda kako je dugo spavala, tako se brzo i intenzivno budila, pa je došlo do velikih vrućina, drveće naglo propupalo poslije i prolistalo, tako da smo jedva stigli posaditi sve ono što smo planirali u gradu Zaprešiću za ovo proljeće. To je znači normalna akcija koja ide svako proljeće. Isto tako čistilice su izašle van, očistili smo kompletno grad od osolina, odnosno cepine i smeća koje je bilo se nakupilo u zimskim mjesecima kad čistilice nisu radile. Dalje bi trebalo reći da smo već napravili i prvu kompletnu košnju u Zaprešiću u toku mjeseca travnja i ovih prvih par dana u svibnju. Tako da su naši ljudi vrlo intenzivno rade i u punom smo pogonu. S druge strane, svjedoci ste da je veliki kanalizacijski zahvat na kanalizaciji koji je bio u ulici Drage Švajcara, u ulici Bana Jelačića i Hrvatske mladeži pri kraju. Dakle, u tim ulicama ti poslovi oko polaganja kanalizacije i novog sustava odvodnje su gotovi. Još nije gotovo retenica ni bazen i prepumpna stanica na kraju ulice Hrvatske mladeži. To se očekuje da će biti gotovo početkom 6. mjeseca. Kad taj objekat bude gotov, onda će se zatvoriti privremeno na jedno dva tjedna ulica Pavla Lončara, gdje radimo prespoj iz Pavla Lončara u ulicu Drage Švajcara. Nakon toga je čitav taj sustav novi gotov i on tek onda dolazi u kompletnu funkciju i počinje sa svojim radom, što će omogućiti, odnosno osigurati kanalizaciju bez poplava, bez ikakvih incidenata u dugom nizu godina. Svjedoci smo jučerašnjeg dana, dakle 7. svibnja, kada je bio veliki prolom oblaka. Upravo zbog toga nam je u ulici Hrvatske mladeži došlo do izbijanja vode iz poklopaca kanalizacija, iz razloga što taj sustav uopće još nije dole na kraju ulice u funkciji. Intenzivno radimo i na drugim našim gradilištima, kao što je proširenje, odnosno dovršenje vodovoda u mjestu Jablanovec, gdje smo mi prošle godine u rano proljeće preuzeli njihov mjesni ili seoski vodovod koji smo rekonstruirali, uredili vodospremu, napravili nešto prespoja, dosta novih cjevovoda, jednu prepumpnu stanicu za vodu. Tako da smo građanima Jablanca osigurali nesmetano i kvalitetno korištenje vode, kao što imaju i svi drugi građani na području koje radi komunalno poduzeće Zaprešić. Otprilike to bi bilo one najbitnije aktivnosti koje su se dešavale. Naravno da se istovremeno kako se grad uređuje se recimo i naše groblje, koje je jedno, mislim, od primjerenijih i ljepših
grobalja u Republici Hrvatskoj. Nekih većih problema u vodoopskrbi nije bilo, osim što treba reći da ovog proljeća smo svjedoci, pogotovo u vanjskim općinama, a ima toga i u gradu Zaprešiću, klizišta koja nama nose vodovodne cijevi, gdje imamo puknuće vodovodne cijevi zbog toga što zemlja klizi, pa smo čak na nekim mjestima morali raditi zračne bajpase. Znači, cijevi idu po zraku, što je moguće i bit će moguće održavati do zime. Naravno, po zimi zbog smrzavanja to je već nemoguće. Pa očekujemo da će lokalna samouprava u svim općinama i u gradu Zaprešiću sanirati do zime ta klizišta. Tijekom mjeseca travnja 2013. godine na postojnom području policijske postaje Zaprešić bilježimo 13 kaznenih djela krađa, 19 kaznenih djela teških krađa i 33 kaznena djela krađa ako je vrijednost ukradene stvari mala. Tako vezano za kaznena djela krađa, 6 kaznenih djela otpada na bakar, 2 kaznena djela su mobiteli ili bicikli i 5 ostalih krađa. Vezano za kaznena djela teških krađa, bilježimo provale u 6 kuća i vikend kuća, 2 provale u trgovinu, 2 krađe vozila i 9 ostalih krađa. Krađe male materijalne vrijednosti otpadaju na kaznena djela krađe bakrenih oluka, prehrana, kozmetika, garderoba unutar trgovina i ostala kaznena djela. Tijekom mjeseca travnja je tako od strane policijskih službenika kriminalističke policije provedena, nad 17 osoba su provedena kriminalistička istraživanja. Tijekom kriminalističkih istraživanja jedna muška punoljetna osoba je odmah nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja zbog osnovane sumnje da je počinila kazneno djelo teško ubojstvo u pokušaju privedena u pritvorsku policijsku jedinicu, dok je kaznena prijava odmah dostavljena na ruke dežurnom zamjeniku Županijskog državnog odvjetništva u Zagrebu. Nad 16 osumnjičenih osoba kriminalistička istraživanja su provedena, te je slijedilo redovnim putem podnošenje kaznenih prijava, a kaznene prijave se odnose na 3 kaznena djela krađe, 1 kazneno djelo prikrivanja, 2 kaznena djela prijevare, 2 kaznena djela teške krađe, 1 kazneno djelo nedozvoljeno posjedovanje, izrada, nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari, 2 kaznena djela teške tjelesne ozljede, 1 kazneno djelo omogućavanje trošenja droge i 1 kazneno djelo krivotvorenje isprava. Tijekom mjeseca travnja na postojnom području policijske postaje Zaprešić bilježimo ukupno 13 prekršaja koje se odnose na Zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira. Tako i bilježimo 8 prekršaja iz članka 13, 1 prekršaj iz članka 10, 1 prekršaj iz članka 14 i 3 prekršaja iz članka 17 toga zakona. Što se tiče ostalih prekršaja, bilježimo počinjenje jednog prekršaja iz Zakona o strancima, 3 prekršaja iz Zakona o osobnoj iskaznici, 3 prekršaja iz Zakona o oružju, 4 prekršaja iz Zakona o sprječavanju nereda na športskim natjecanjima i 3 prekršaja iz Zakona o prebivalištu. Što se tiče nasilja u obitelji, tijekom mjeseca travnja imamo zabilježena 6 prekršaja počinjena iz članka 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. Tijekom travnja 2013. godine na postojnom području policijske postaje Zaprešić imamo zabilježene 33 prometne nesreće, od kojih je 21 prometna nesreća sa materijalnom štetom, dok u 12 prometnih nesreća bilježimo i povrijeđivanje osoba sudionika u prometnim nesrećama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Šaljite nam i dalje svoja pitanja i gledajte nas idući put.